Najposjećeniji filmski festival u Hrvatskoj s preko 77 tisuća gledatelja, najdugovječniji festival nacionalnog filma na svijetu, te jedan od tri najbolja i najspektakularnija festivala na otvorenom u Europi, festival igranog filma u Puli, ove godine broji svoje 58. izdanje. Festival predstavlja jedno kultno događanje za gledatelje svih generacija koji tijekom 15 festivalskih dana imaju prilike uživati u projekcijama najnovijih hrvatskih i pomno izabranih svjetskih filmova pod zvjezdanim nebom na Kaštelu i u Drevnoj areni te u novom, moderno opremljenom Kinu Vali. Evo vidite po mom osmijehu kad se smije ravnateljica Pula Film Festivala da stvari idu kako treba. Umjetnički ravnatelj Zlatko Vidačković donio nam je bezbroj prelijepih filmova zbog koje je naš slogan ove godine uzmite godišnji, dođite na festival igranog filma u Pulu i mogu vam reći da sam doživjela eto jedno neobično iskustvo da su cijela dva reda na Kaštelu, prepunom Kaštelu koji je ovih dana sad prelijep, bili ljudi koji su uzeli godišnji odmor i dolaze na Pula Film Festival. Od 9. do 23. srpnja na rasporedu je bogat međunarodni program, a od 16. do 22. srpnja nacionalni program. Ovogodišnji festival najveći je programski u 20 godina Hrvatske države. Dakle, imamo 10 hrvatskih filmova većinskih u areni, plus toga imamo 9 manjinskih koprodukcija, dakle broj kao 19 filmova u nacionalnom programu u dvije sekcije, doista je impresivna. Ima tu među glavnom sekciji među 10 filmova, 5 je nastalo iz inicijalnu potporu HAVC-a, a 5 je nezavisnih koji su na prijedlog festivala dobili dodatnu potporu i mi smo osobito ponosni da smo eto pomogli povećanju dakle broja filmova. Na Kaštelu u međunarodnom programu Europolis Meridiani predstavljeni su filmovi selektirani s najuglednijih svjetskih festivala koji su svoju hrvatsku premijeru imali upravo u Puli. Međunarodni program također jako velik, 22 filma sa najvećih svjetskih festivala Cannes, Berlin, Venecija, Rim. Od toga je 5 iz zemlje prijatelja Italije. Zatim imamo program Meridiani i ostali su Europolis, dakle filmovi iz Europe. Plus toga imamo i retrospektivu Jamesa Ivorya koji je gost festivala na Kaštelu i predstavio svoj film Bila Glofica. Biće mu uručena nagrada za životno djelo u areni. Izbor Ivorya, James Ivorya, našeg gosta ovogodišnjeg je upravo nešto što od ljepote boli srce i vjerujem da se duša razgali i da poslije toga kad netko gleda te filmove nije isti. Ove godine Italiji pripala čast da postane zemlja prijatelj festivala. 5 filmova je u sekciji Italija zemlja prijatelj. Ti filmovi će biti u konkurenciji zajedno sa drugima, ali je zanimljivo da je baš ove godine italijanska kinematografija posebno jaka i mislim da ovih 5 naslova od imamo Papu, Nanija Moretija nadalje, da svjedoče da evo, naši prekomorski susjedi su da im je dobro krenulo, da ima i vrlo intrigantnih ostvarenja. Program koji je od 9. do 15. srpnja prikazan na Kaštelu i u Kinu Vali, od 16. do 23. srpnja ponovno je na filmskom platnu i to u Kinu Vali. Jutro u Pulskom kinu od 9. do 15. srpnja bilo je rezervirano za matineje filmova za djecu u sklopu programa Pulica. Uvijek se izabere nešto novo i nešto staro. Započeli smo sa Tajnom starog tavana i završili sa Crvenim balonom, dakle dva starija filma. U međuvremenu su prikazivani mnogi filmovi koji su sad u posljednje vrijeme na svjetskim festivalima prikazivani drugim mališanima iz drugih zemalja i koji su postigli zavidan uspjeh. Između ostalog, Gremo mi po svoje ili Idemo mi svojim putem, slovenski film koji je bio najgledaniji u Sloveniji ove godine, zapravo ne prošle, čak gledaniji od Harry Pottera koji je izašao u tom trenutku. A filmovi za djecu imali su i svoj mali ocjenjivački sud. Ove godine po prvi puta smo imali jedan, iz Mine smo ga nazvali mini žiri, koji su pratila djeca od 6 do 13 godina. Njih je bilo 8 i svaki dan su davali ocjene za sve filmove koji su gledali. Bilo je ukupno 9 filmova i jedino film Krokodili je dobio sve petice. Ono što je zanimljivo je da će baš upravo taj film Krokodili u suradnji sa našim sponzorom, partnerom T-comom biti besplatan za gledanje na Max TV-u od ovog mjeseca pa sve do listopada, tako da svi oni koji su propustili film imat će ga priliku pogledati. Filmovi iz popularne Pulice, kvalitetni žanrovski igrani i animirani filmovi za širu mlađu publiku, bit će prikazani u areni. Između ostalih, najviše pažnje u programu plijeni posljednji nastavak ciklusa filmova o Harry Potteru.
Harry Potter u areni je wow, fantastično iskustvo. Ne može se naći mjesto ni na podu, a kamoli na stolicama. Mislim da je to jedinstven užitak da, da se pogleda ono što se želi na tako velikom ekranu sa takvom prekrasnom tehnologijom. Zvuk, slika su van svakih mogućih očekivanja. Bilo koga je stvarno to spektakularno. Još zvijezdano nebo nad glavama. Mislim da nema boljeg iskustva. Da doživlja gledanja filmova u areni bude još veći, organizatori festivala nabavili su najnoviju digitalnu tehnologiju. Ovo je nešto zbog čega je cijela uprava na čelu sa mnom dakako ne spava već 2 mjeseca. Naime, mi smo imali jedan veliki preokret, Italijani kažu ribaltone. Desilo se da smo najprije imali 2 filma koje su najavljena u Hrvatska nacionalna filma. Znači, hrvatska filma najavljena na digitalnoj tehnologiji, na digitalnom nosaču, mediju, da bi 29. lipnja, dobro ste čuli, 6. mjeseca, svih 10 filmova najavilo dolazak na digitalnom mediju. Projektor je zaslužio ime i ulazak u Guinnessovu knjigu. Najsvjetliji je taj snop svjetla koji baca sa 72 metra na ekran, na onaj prelijepi veliki ekran je začudan. Festivalski doživljaj zakružit će i brojni popratni programi. Pustolovni laboratorij profesora Baltazara, ukratko na Portarati, Pulska filmska tvornica, izložba Cinemanijak, putujuće solarno kino, 3D kino radionica. 3D kino radionica je jedinstvena takva vrsta u Hrvatskoj. Prošle godine je bila D kino radionica, ove godine je dobila te prefiks 3. Tehnologija napreduje iz dana u dan, stalno se neke nove kamere stvaraju, neke nove mogućnosti za izradu filmova. 3D tehnologija je nakon Avatara stvarno doživjela totalni boom i ovo je jedinstvena prilika za studente Akademije dramske umjetnosti u Zagrebu da naprave nešto u 3D tehnologiji, da nauče kako se to radi u svijetu. Sigurna sam da će im to iskustvo kasnije koristiti. Tu je i natječaj za amaterske filmove Dofuraj svoj film, kao i omiljeni glazbeno-zabavni programi. Novina ove godine imamo dodatnih izložba. Nick Wall, cijenjeni fotograf iz Londona koji radi na mnogim velikim filmskim ostvarenjima poznatih redatelja i koji je bio svojevremeno oficijalni fotograf London Film Festivala, došao je u Pulu. Njegova izložba je u galeriji Makina i Stanko Herceg u suradnji sa Muzejom suvremene umjetnosti, koji je inače i član žirije ovogodišnje. Njegova izložba Blow Up, Blow Down će također biti u sklopu festivala promovirana. Dakle, jedan velik šarolik program, ne samo filmski, nego i popratnih, i mislim da za svakoga ima po nešto. A moramo spomenuti i nagrade koje će biti dodijeljene tijekom festivala, a to su nagrade za životno djelo Fabijan Šovagović i Marijan Rotar, homage dobitnicima nagrada Vladimir Nazor i Krešo Golik, a bit će predstavljeni i svi hrvatski igrani filmovi u nastanku. Pulski festival igranog filma postao je mjesto okupljanja domaćih filmaša koje posjećaju brojni novinari i festivalski selektori. On je festival hrvatskih autora prije svega, onda i međunarodnih uradaka filmskih. Međutim, da nema one sinergije između filmskih djela, dakle autora, redatelja i drugih djelatnika, i one besprijekorne publike, festivala ne bi bilo. Dakle, mi smo samo oni koji radimo suport i vežemo 2 neraskidive strane, a to je umjetnost i njegova publika. Svake se godine ruše rekordi u posjećenosti festivala. Prošle ga je godine posjetilo više od 70.000 ljudi. Kaštel je svake večeri dupkom bio ispunjen. On je po mjeri organizatora i onog koji dolaze. On je vrlo intiman prostor. On je kao jedna mala školjkica. Zahvalni smo Povijesnom muzeju koji je otvorio ta vrata svoja širom, eto, već nekoliko godina. Sve veći i veći broj ljudi dolazi na Kaštel. Imali smo ih sad ovih dana čak i projekciju s više od 700 ljudi, jedan krasan poklon turističke zajednice, su prelijepe crne stolice, dakle jedan zaokružen je sad invent događaj na Kaštelu. Kino je također popunjeno do posljednjih mjesta, no poseban je doživljaj film gledati pod zvjezdanim nebom u Drevnoj areni. Evo što smo do sada imali prilike vidjeti u Kaštelu i Kinu Vali. Festivalsko druženje otvorili su filmovi Soba s pogledom iz retrospektive Jamesa Ivorya. Te talijanski film Imamo papu 7. srpnja u Kinu Vali. Idućeg dana bili su na redu filmovi Na kraju dana Jamesa Ivorya. Expecting I'd ask staff problems. You're always able to do that, Mr. Stevens. Italijanski film Ja sam ljubav.
Od subote 9. srpnja pa sve do petka 15. srpnja najmlađi su mogli uživati u matineji filmova za djecu. Tajna starog tavana, Meli u proljeće, Grufalo, Ružno pače, Krokodili, Život jednog mačka, Mi idemo svojim putem, Crveni balon i Bijela griva, filmovi su koji su ove godine činili program Pulice. Iz retrospektive Jamesa Ivorya u kinu su prikazani filmovi Maurice, Shakespeare Walla, Žega i prašina, Kvartet, Razvod na francuski način, Robovi New Yorka i Europljani, dok je film Bijela grofica prikazan u Kaštelu. Iz bogatog programa Europolis Meridiani u kinu su zaigrali filmovi Nader i Simin se rastaju, Odlazak, Melankolija, Žrtva, Majke i Cirkus Fantasticus. Ostatak programa prikazan je u kinu Pod zvijezdama u Kaštelu. Na programu su bili filmovi Kućna pomoćnica, Carlos, Ženska prava hoću, Žene sa 600 kata, Troje, Casino Jack, Montevideo, Bog te video i film Šišanje. Da, za sve novotarije i budalaštine mi Srbi smo prvi. Ove godine Italija, zemlja prijatelj festivala, stoga je dio programa u kinu Vali i u Kaštelu bio rezerviran za talijanske filmove. Od 9. do 15. srpnja prikazani su filmovi Dvostruki sat, Želim nešto više i Miran život. Svoje mjesto u programu našli su i filmovi Male ruke iz programa kratkih igranih filmova, te Cinema komunisto i Pod udarom cenzure iz programa Pula Dok. Uz film nezaobilazan dio festivala čini glazbeni program koji je započeo još 9. srpnja koncertom Belfast Fooda u Pulskom Čirkolu. Uslijedili su Tutankhamon Space Machine, Six Wing Orchestra i Christian Terzić Trio featuring Taša. Prva u nizu izložbi koja će također pratiti filmski festival otvorena je u galeriji Makina. Izložba fotografa Nika Walla nosi naziv Lica na filmu. Intenzivno se radi i u pustolovnom laboratoriju profesora Baltazara, Pulskoj filmskoj tvornici te 3D kinoradionici.